Djelovanjem Zaklade Srce grada Osijeka želimo stvoriti jako društvo našega grada. Znači pomoći mladim ljudima koji imaju volje, znanja i ambicije školovati se na našem sveučilištu, školovati se za svoje buduće zanimanje, školovati se za život, pomoći im da to razdoblje prođu što ljepše, što bezbolnije, ne misleći na ono materijalno, već se isključivo fokusirajući na svoje akademske zadatke. I ove godine dobili smo 20 novih stipendista Zaklade Srce grada Osijeka, koji će tijekom sljedećih 12, ne 10, nego 12 mjeseci primati stipendiju u iznosu od 1000 kuna. U tome je još zanimljivost što i rezultati koje budu postizali tijekom ove akademske godine mogu im donijeti i dodatne bonuse. Tako oni koji upišu sljedeću akademsku godinu dobivaju dodatni bonus od 3000 kuna jednokratno, dok oni koji očiste sve ispite sa prethodne akademske godine dobivaju još 3000 kuna. Dakle, ukupno 18000 kuna koje nam osječki studenti mogu uzeti. Nadamo se da će to učiniti i naravno nadamo se da će ostati naši stipendisti do kraja svoga visokoškolskog obrazovanja. Želim zahvaliti uistinu svim dobrim, dragim Osječankama i Osječanima, donatorima zaklade koji nas vjerno prate kroz sve ove godine, a iz dana u dan ih je sve više, stoga velika, uistinu velika zahvala. Budite što uspješni, ispunjavajte svoje studentske obaveze koje su vam jedine nametnute ovim ugovorom koji ste potpisali. I uzmite nam što više novaca iz fonda, jer zaklada je usmjerena da vam pomogne i omogući bolju i lakšu budućnost. Mislim da mogu slobodno u ime svih stipendista reći da ćemo dati sve od sebe, da opravdamo vaš izbor i da s najboljim mogućim uspjehom zapravo završimo i ovu akademsku godinu. Od sveg srca vam želim sve najbolje i da i dalje budete humani, i dalje stipendirate mlade generacije i dalje nastavite na razvoju našeg voljenog grada Osijeka. Svima vam želim da blagoslovljen Božić i sretnu novu godinu i naravno što najbitnije, ostanite zdravi svi, zato što znamo svi već u podosta teškim vremenima.